Dobrodošli u još jednu emisiju iz Srca Europe. Ovoga puta javljamo se iz Europskog parlamenta u Briselu, a današnji gosti su Marijana Petir, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, i Ivana Gregoric, docentica sa Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, filozof, bioetičar, te suradnik Znanstvenog centra izvrsnosti za integrativnu bioetiku. Povod za ovu emisiju je konferencija koja se održava u Europskom parlamentu pod nazivom Odgovornost u doba robota. Ja sam Ale Legović. Dobrodošli u otvoreni studio Europskog parlamenta. Hvala vam lijepo. Pa krenimo redom. Gospođo Petir, jedan ste od domaćina radne skupine Europske pučke stranke za pitanja bioetike i ljudskog dostojanstva te mreže europskih ideja. Koji je cilj ove konferencije? Svake godine u ožujku naša radna grupa za bioetiku unutar Europske pučke stranke organizira Tjedan za život. Ideja je da svaki put podsjetimo da život počinje začećem i traje do njegove prirodne smrti, a da tijekom života moramo voditi računa o očuvanju ljudskog dostojanstva. Ove godine smo posebnu pažnju posvetili umjetnoj inteligenciji, odnosno robotici, i odgovornosti koja bi trebala proslijediti iz odluka koje mi kao zastupnici u parlamentu, ali i Europska komisija, vijeće, znanost, poduzetništvo donosi u tom segmentu, jer sjećamo se, prošle godine smo usvajali regulativu koja se odnosila upravo na to područje, gdje u stvari su, kako bih ja mogla to karakterizirati, neki konci su nam bili spušteni iz ruku i to bi moglo dovesti do trajnih posljedica. S jedne strane uvijek moramo sagledati korist koju nam donosi robotika i umjetna inteligencija, s druge strane moramo vidjeti gdje je tu naša odgovornost, jer taj akt koji smo usvojili prošle godine u Europskom parlamentu, a ja sam glasovala na kraju protiv njega, želi u stvari dati robotima pravnu osobnost, što je ne samo moralno upitno, nego može dovesti do nesagledivih posljedica, jer bi to značilo da za bilo koji loš postupak koji bi robot učinio, je robot odgovoran. To znači kada bi robot, ne daj Bože, ubio čovjeka ili sudjelovao u nekim aktivnostima koje su protuzakonite i nisu dobre, mi bi po tom aktu koji je Europski parlament usvojio mogli jedino tužiti robota. Jasno je da to nije prihvatljivo, da moramo promišljati o tome gdje je odgovornost proizvođača, gdje je odgovornost vlasnika, gdje je odgovornost kompletne zajednice, gdje je odgovornost zakonodavca, i u suradnji sa znanošću, nevladinim udrugama, zainteresiranom javnošću ponuditi neka bolja rješenja. Vidjet ćemo kako će se razviti situacija. Ovaj slučaj Ubera i prva smrtna žrtva prije nekoliko dana u Sjedinjenim Državama. Gospođo Gregoric, koji će biti glavni naglasci i poruke ove konferencije iz vašeg izlaganja? Moj znanstveni interes je vezan prije svega uz filozofsko promišljanje poboljšanja ljudskih bića, dakle uz kiborgizaciju i kiborge, da kako tu su i ostala kibernetička bića kao što su roboti i avatari. Kao što znamo, Europska unija je donijela prijedlog rezolucije Europskog parlamenta s preporukama komisije o pravilima građanskog prava o robotici, u kojoj se propituju etičke smjernice o budućnosti robotike. Međutim, takav prijedlog za sada ne postoji, dakle, na području kiborgizacije, odnosno ugradnje umjetne tehnike u čovjeka, primjerice poboljšanja čovjeka putem čipova. Ono što je meni bio poticaj upravo jest, dakle, taj prijedlog rezolucije o robotici, da krenem sa jednim, možemo to tako reći, pothvatom da se izradi jedan prijedlog rezolucije o poboljšanju ljudskih bića s preporukama za osnivanje kiborgoetičkog povjerenstva, koji bi na kraju zaštitio autonomnost, dostojanstvo i samoodređenje pojedinca. Jer ukoliko želimo ostati odgovorne osobe i jedini kreatori naše životne povijesti, moramo promišljati i uvesti jedan sveobuhvatni sustav, etički sustav o granicama kiborgizacije, donijeti određena etička načela, legalni okvir i naravno promišljati o budućem razvoju same kiborgizacije, odnosno poboljšanja ljudskih bića. Postavlja se pitanje da li ćemo kao poboljšana bića i dalje se moći međusobno priznavati kao autonomno djelatne osobe i jedini zapravo autori naše životne povijesti. Dakle, još uvijek imamo onu moć odlučivanja
istraživanja, odnosno možemo još uvijek ograničiti znanstveno-tehnički napredak uz jačanje bioetičkih stavova u politici, u znanosti i u društvu. O granicama robotike ćemo nešto malo kasnije. Gospođo Petir, kako i sam naslov panela rasprave govori, odgovornost u doba robota. Tko sve snosi odgovornost, po vašem mišljenju, za robote, robotiku i umjetnu inteligenciju i gdje su zapravo granice? Danas bih rekla da mi imamo adekvatna zakonska rješenja, jer znamo da robote koristimo u medicini, da ih koristimo u nekom našem svakodnevnom životu kao pomoć starijim osobama, da imamo one komplicirane i manje komplicirane sustave, pa na kraju krajeva i lift je jedna vrsta robota, koristimo ga svaki dan. I nitko tu ne spori da u stvari nama robotika treba, da nam bitno olakšava život. No ono što je jako važno, da u stvari vidimo kako se ti trendovi danas mijenjaju i da ta korist koju robotika donosi nam s druge strane ne nadvlada onu potrebu za zaštitom ljudskog dostojanstva. Primjerice, ako pogledamo što se događa na tržištu Kine i Japana, onda vidimo da su njima roboti doslovce u potpunosti zamijenili radnu snagu i da ljudi ostaju bez posla. A čovjek koji nema radno mjesto i ne može zaraditi plaću, pitanje je kako će prehraniti svoju obitelj i kako će onda njegovo ljudsko dostojanstvo ili njeno biti sačuvano. I u tom segmentu trebaju nam nova promišljenja da sa razvojem robotike i umjetne inteligencije vidimo kako ćemo razvijati naše sektore gospodarstva, kako ćemo možda mijenjati nešto u našim sustavima obrazovanja da bi mogli odgovoriti na potrebe tržišta i da za upravo te ljude koji možda zbog razvoja robotike ostaju bez svojih radnih mjesta, jer su roboti u nekim segmentima vjerovatno puno efikasniji i poslodavcu više odgovaraju, da nađemo ta zamjenska radna mjesta, odnosno da ih prekvalificiramo za neke druge segmente gdje će to biti potrebno. No, ova razmišljanja i rezolucija koju je gospođa Gregurić spomenula, a koju sam ja spomenula u uvodnom dijelu, koju je parlament usvojio, ona ne nudi rješenja za to. Ona ne nudi rješenja što ćemo s ljudima koji ostanu bez svojih radnih mjesta. Ona ne nudi rješenje kako ćemo podijeliti tu odgovornost, već usmjerava odgovornost prema robotu. Je nama garancija da primjerice vojna industrija neće zloupotrijebiti robote u nekim svojim taktikama ratovanja i kad nedužni ljudi stradaju, da neće biti rečeno pa evo roboti su krivi, jer prema toj rezoluciji roboti bi trebali imati pravnu osobnost, što znamo da jednostavno i temeljem međunarodnog prava i zakona koji su na snazi, ali s tog jednog moralnog i etičkog aspekta i bioetičkog aspekta nije moguće. Tako da u stvari mi vidimo ovu raspravu danas kao jedan naš doprinos, jer osjećamo potrebu da trebamo progovoriti i upozoriti na slabosti rezolucije i zakonodavstva koje se donosi. S druge strane vidimo da Europska komisija ozbiljno shvaća naše upozorenje i da su kroz gospodarski socijalni odbor odlučili pratiti cijelu tu problematiku. Tako da se ja nadam da će i odjeci naših promišljenja danas doći do Europske komisije, doći do vijeća i da ćemo uspjeti na kraju iznijeti regulativu koja će biti primjerena trenutku u kojem živimo. Vidjet ćemo možda u idućem sazivu Europske komisije ćemo imati povjerenika za robotiku, tko zna. Gospođo Gregurić, i vama pitanje je tko zapravo snosi odgovornost za robote, robotiku, umjetnu inteligenciju danas, gdje su granice i gdje bi trebale postojati granice robotike i korištenja robota i umjetne inteligencije? Pa odgovornost za znanstveno-tehnički napredak prije svega nekako možemo reći da jest na centrima moći, dakle na politici i globalnom kapitalu. To je opća odgovornost za sudbinu cjelokupnog čovjeka i društva. Sama etika odgovornosti, ona otklanja svaku diobu između prirode, između prirode čovjeka i izvanjske prirode. U tom smislu možemo reći da sama granica korištenja robota i umjetne inteligencije može ići samo do one točke u kojoj se ne ugrožava, dakle, egzistencija čovjeka i prirode. Roboti, kao što i sami znamo, jesu po svojoj funkciji znanstveno-tehnička sredstva kojim se povećava produktivnost kapitala.
i vremenom se potiskuje sve više, dakle, čovjeka iz svih procesa rada. Tu su naravno najodgovorniji sami nositelji globalnog kapitala. Obzirom da su političari opunomoćeni od građana, mi moramo vršiti stalni javni pritisak. Dakle, da se uspostavi određena etička i zakonska regulativa za samo donošenje, odnosno korištenje robota i umjetne inteligencije. Očuvanje bitka čovjeka jest i treba biti središnji cilj državničke sigurnosti. Odmah sljedeće pitanje, koliko smo zapravo izloženi kontroliranom, odnosno nekontroliranom utjecaju robota i robotike u društvu i u našem svakidašnjem životu? Vjerojatno je različito u zemljama, u Hrvatskoj na jedan način, možda ovdje u Briselu je malo drugačija situacija. Kako su vaše iskustva, živjeli ste i vani? Roboti jesu znanstveno-tehnička sredstva koja, kao što sam rekla, na neki način povećavaju produktivnost kapitala i tendencijski će potisnuti čovjeka iz svih procesa rada. Dakle, već danas, osim u industriji, roboti se koriste u svim ljudskim djelatnostima, medicini, školstvu, zdravstvu. Vidimo da sudjeluju i pri ratnim operacijama, u hotelima, za pomoć u kući, pa čak i kao seksualni partneri. Ono što će od toga samom čovjeku ostati kao njegova ljudska djelatnost od koje u krajnjoj liniji i živi, ali koja ispunjava njegov život, to je teško u ovom trenutku reći. No, vraćam se i na kiborge. Dakle, paralelno sa razvojem robotike i umjetne inteligencije poboljšava se i preoblikuje čovjeka, dakle prirodno ljudsko biće, i to je ono što će biti izvan svake kontrole pojedinca. Dakle, veliko je pitanje tko će upravljati čovjekom kada se u njegov središnji živčani sustav ugrade čipovi na daljinsko upravljanje. To su isto tako najurgentnija pitanja na koje trebamo dati odgovore kako bismo zaštitili i autonomnost i dostojanstvo pojedinca. A kako zapravo građanima objasniti pozitivne strane robota, robotike i umjetne inteligencije kada su u pitanju inovacije, a kako ih informirati o pitanju sigurnosti i ukazati na moguće rizike vezane uz umjetnu inteligenciju i robote, gospođo Petir? Pa dobro, mislim da svakako tu gospođa Gregoric može sa svoje stručne strane reći na koji način znanstvena zajednica komunicira sa javnošću. No, obaveza nas političara je itekako komunicirati sa javnošću i građanima koji su nas izabrali, a prije nego što donosimo odluke, te odluke moraju biti informirano donesene. To znači da moramo komunicirati sa znanošću, saslušati sve strane, odvagnuti ono što smatramo da je najbolje i na kraju krajeva i po svojoj vlastitoj savjesti onda procijeniti gdje su tu granice koje se ne bi smjele preći, posebno ovako osjetljivim temama koje zadiru u duboko moralno i etička pitanja. Naravno da treba slušati i glas javnosti i glas poduzetnika, jer jasno je da sa napretkom umjetne inteligencije, sa napretkom robotike, u mnogim sektorima smo došli do određenih poboljšanja. Pa na kraju krajeva, evo, roboti pomažu u razminiranju, koje je svakako jedno, rekli bi, izazovno zanimanje, jer znamo da se vrlo često ljudski život dovodi u opasnost i tu roboti itekako imaju smisla kad govorimo o substituciji. Ali isto tako moramo voditi računa da naše odluke idu u smislu da pomognemo čovjeku, a ne da mijenjamo čovjekovu bit, posebno kad ovdje govorimo o idejama da se u ljude ugrađuju čipovi, što, dakle, ja kao zastupnica nikada osobno ne bih podržala. Smatram da u tom smislu takav način poboljšanja čovjeka ne znači poboljšanje, nego u potpunosti mijenjanje njegovog identiteta i njegove biti, a to je nešto što je van svih i prirodnih zakona i onog za što si mi kao ljudi smijemo uzimati ovlasti. Upućeno je i otvoreno pismo Europskoj komisiji vezano uz umjetnu inteligenciju i robotiku. Nalazi se i online pismo kojeg je potpisalo 100 znanstvenika, pa i gospođa Gregoric. Koliko je zapravo bitan angažman znanstvenika na ovom području i za vas zastupnika u Europskom parlamentu i za europske građane?
izuzetno je bitan. Ja nastojim doista u svim segmentima koje pokrivam uvijek kontaktirati i znanstvenike i stručnjake, ovisi o kojem području razgovaramo, i čuti povratnu informaciju, zato što je jednostavno nemoguće političaru biti informiran o svemu i ne smatram se kompetentnom za sve. Tako da je ta komunikacija sa ljudima koji dolaze iz struke, sa ljudima koji znanstveno istražuju određena područja, izuzetno važna da bi mogli donijeti na kraju najbolju moguću odluku. Gospođo Gregorić, koliko sam upoznat, uskoro izlazi se tiska i vaša knjiga Kibernetička bića u doba znanstvenog humanizma, prologomena o kiborgoetici. Možete li nam ukratko, komplicirano ime, možete li nam ukratko reći o čemu zapravo govorite u toj vašoj knjizi? Pa prije svega želim razjasniti dva ključna pojma vezana uz naslov knjige. To su kibernetička bića, dakle roboti, avatari, kiborzi. Oni jesu postavi znanstveno-tehničkog uma koji na neki način svojim bivstvovanjem mijenjaju antropologiju i ontologiju i čovjeka i cjelokupnog društva. Cilj egzistencije tih bića jest u krajnjoj liniji potpuna eliminacija ljudskih bića i stvaranje kibernetičkog svijeta u kome ono prirodno i ljudsko više nema svoje mjesto niti povijesnu ulogu. Kibernetikom postavljen svijet nazivam znanstvenim humanizmom kao naturalizmom koji se mjeri kriterijima znanosti i tehnike. Koliki je značaj ovih tema svjedoči i činjenica da su za moju knjigu predgovor napisala i dva svjetski poznata znanstvenika. Jedan je profesor kibernetike, a drugi profesor etike. Dakle, profesor kibernetike Kevin Borwick, profesor emeritus koji je inače i zamjenik prorektora na sveučilištu Coventryu, inače i čipirani znanstvenik koji ima čak 9 počasnih doktorata, i Rocky Lupicini, izvanredni profesor koji predaje na sveučilištu u Otavi i jedan je od glavnih urednika časopisa Journal of Technoethics. U knjizi se mogu pronaći i drugi brojni zanimljivi prilozi sa vodećim stručnjacima iz područja robotike, kibernetike, kao što su Richard Walker, jedan od članova etičkog odbora koji radi na razvoju umjetnog mozga, i brojni drugi, dakle oni daju još dodatnu vrijednost ovoj temi. Budući da dolazite iz Hrvatske, zanima me, postoji li u Hrvatskoj interes za bioetička pitanja? Pa svakako da postoji. Tu je najzaslužniji prorektor sveučilišta u Zagrebu, profesor Ante Čović, koji je pokrenuo osnivanje Znanstvenog centra izvrsnosti za integrativnu bioetiku. U njega sam uključena kao član u sklopu istraživačkog odbora za bioetiku, tehniku i transhumanizam, na čijem je čelu emeritus profesor Igor Čatić, koji me i potaknuo da se počnem baviti ovom temom, na čemu sam mu izuzetno zahvalna. Trenutno radimo na pokušaju osnivanja kibernetičkog povjerenstva koje bi kroz intersubjektivni dijalog trebalo promišljati i propitivati granice kiborgizacije. I evo, svojim istraživanjima nastojimo senzibilizirati javnost u Hrvatskoj o različitim bioetičkim temama i isto tako pružiti jednu vrijednosnu orijentaciju u znanstveno-tehničkoj epohi. Naravno, to je jedan pionirski pothvat sa puno nepoznanica, ali svi dajemo svoj maksimum. Nadamo se da ćemo i mi ovom emisijom malo senzibilizirati javnost u Hrvatskoj. Za kraj, gospođo Petir, koje poruke i koji poziv možemo očekivati s ove konferencije građanima, političarima i znanstvenicima? Rekla bih da prije svega želimo da znanost i tehnologija idu prema naprijed i podržavamo znanstvenike u tim njihovim aktivnostima, ali s druge strane pozivamo ih da uvijek vode računa o granicama koje postoje i koje se ne smiju preći, posebno zbog toga što nekako imamo određene ovlasti i okvire djelovanja, to su naši zakoni. Naravno da ljudska znatiželja počesto prelazi i te granice, ali znanost, odgovorna znanost, vodi se i načelima bioetike pri svojim znanstvenim propitkivanjima i možda razvoju određenih projekata.
ne može nam znatiželja biti jedino ono što će nas voditi prema naprijed. I u tom segmentu evo, podržavam one znanstvenike koji u svoj znanstveni rad uključuju bioetička načela, jer su svjesni i okoline u kojoj djeluju i važnosti zaštite ljudskog dostojanstva. Dakle, njihov cilj je da u stvari znanost služi čovjeku, da pomogne čovjeku, a ne da dovodi do toga da čovjeka uništi, naruši njegovo ljudsko dostojanstvo ili, ne daj Bože, zatre. Tako da, evo, drago mi je da je upravo danas sa nama gošća gospođa Gregurić, koja dolazi iz Centra izvrsnosti za bioetiku u Hrvatskoj. Mi se možemo pohvaliti da smo jedna od rijetkih evropskih država koja je prva krenula sa takvim centrom izvrsnosti. Imamo odlične znanstvenike i drago mi je da imam priliku surađivati sa njima i da u stvari i njihove ideje možemo ovdje u Europskom parlamentu ne samo komunicirati, nego i predlagati kao buduća zakonska rješenja. Kaže Marijana Petir, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, i ovim riječima stigli smo do kraja današnje emisije Iz srca Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio gostima, a to su danas bile hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir i Ivana Gregurić, docentica sa Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu, filozof, bioetičar, te suradnik Znanstvenog centra izvrsnosti za integrativnu bioetiku. Ja sam Alen Legović, do skorog javljanja u novom izdanju Iz srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas Iz srca Europe.